shvatili vašeg uvodnog govora, vi ste rekli da vaš klub razmišlja o daljnjem sudjelovanju u degradaciji rada Sabora, kako ste opisali. Znači li to da razmišljate o eventualnom bojkotiranju rada u parlamentu, što znamo iz povijesti Sabora da je bilo slučajeva u prethodnim sazivima, da opozicija odbijala iz nekih razloga sudjelovati u radu Sabora, pa razmišljate li vi o tome da bi situacija ovako kako mi opisali? Mi nikako ne razmišljamo o tome da bojkotiramo rad u Saboru, to je naš posao, mi smo izabrani, legitimno, mi smo izabrani da ovdje budemo glas naroda, no međutim mi ćemo iskoristiti sve one alate koje nam pruža Poslovnik Hrvatskog sabora i biti još aktivniji u nastojanju da od predsjednika Vlade i cijele Vlade dobimo odgovore na sva pitanja koja smo dužni postaviti. Vi ako pogledate, mi smo među najaktivnijim klubovima u Hrvatskom parlamentu, održali smo 10 okruglih stolova i otvorili smo upravo one najbitnije teme koje se tiču parlamenta, otvaramo ih mi kao oporba zato što ih ne otvara Vlada i na taj način zapravo pokazujemo odgovornost prema radu. No ovo što se događa na aktualnom prijepodnevu, to je stvarno teatar u gostima Vlade Republike Hrvatske koja u goste dolazi nama u parlament, umjesto da nam dolazi odgovorno odgovarati na pitanja koja legitimno postavljamo i u segmentu rada na aktualnom prijepodnevu ćemo razmisliti kako ćemo se postaviti u budućnosti. Znači, kada govorim o degradaciji Hrvatskog parlamenta, on se prvenstveno događa u situaciji na aktualnom prijepodnevu i u zlouporabi mehanizama koje Poslovnik daje, kao što su primjerice odgovori na odnosno ne replike, nego drugi mehanizmi koje kolegice i kolege koriste bez da budu sankcionirani. Dakle, govor koji u zadnje vrijeme možemo čuti u parlamentu nije dostojan predstavničkoga tijela i to su zapravo stvari na koje ćemo ukazivati, pa u konačnici i razmišljati o prijedlogu da se i aktualno prijepodne možda malo modernizira i održava na drugačiji način, što bi vjerojatno dovelo i do njegove dinamike, atraktivnosti, ali i dovelo u situaciju da je premijer dužan davati odgovore na naša pitanja.